Poštovani gledatelji, 18. sati pratite središnje vijesti za Iran televizije. Evo što smo danas izdvojili. Postignut povijesni sporazum. U Maksimiru će se graditi novi stadion na diljem grada, čak 10 crkava. Direktor Mreže TV pere ruke od afere Mreža. Tvrdi nisu uzeli ni centa, Vlahović i Lovrinčević su radili na svoju ruku. Dinamo večeras od 21 sat igra utakmicu za Europsko proljeće. Među gotovo 60 točaka dnevnog reda posljednje ovogodišnje gradske skupštine našao se i sporazum grada i vlade oko rekonstrukcije Maksimirskog stadiona te gradnje 10 crkava. Što sporazum uključuje i kada bismo mogli dočekati novi stadion, pogledajte u idućim minutama. Bez oporbenih zastupnika, s 26 glasova za te jednim suzdržanim, Gradska skupština prihvatila je sporazum između grada i vlade oko gradnje Maksimirskog stadiona. Tu je došlo do, ja bih rekao, povijesnog dogovora. Nakon 26 godina je završen imovinsko-pravni spor gdje grad Zagreb nije mogao raspolagati sa cijelim zemljištem. Zemljište ne uključuje samo stadion s obzirom da se radi o prostoru od 300.000 kvadrata. Ideja je da se ide u gradnju novog stadiona s popratnim sadržajima. Mislim da je vrijeme za rekonstrukcije prošlo. Rekonstrukcija je koštala 900 milijuna kuna. 900 milijuna kuna je ulupano, znači mogli smo dva nova stadiona dobiti za te novce. Znači to, ja u tu zamku koju je bivši gradonačelnik kupao nema šanse da upadne. No rušenja Maksimira neće biti dok se ne izgradi zamjenski stadion, odnosno ne proširi onaj u Kranjčevićevoj na kojem će igrati Dinamo i reprezentacija. Trebali bi početi radovi, kao što sam rekao, na Kranjčevićevoj sljedeće godine. Kad završe ti radovi, što će biti negdje 25. godine, očito, tek onda možemo početi rušiti Maksimirski stadion. Ali do tada ćemo raditi paralelno na svim ovim procesima. U zamjenu za Maksimirsko zemljište ići će se u gradnju 10 crkava na području metropole, među njima i na Savici. Nekoć se kao aktivist bunio protiv crkve u tom naselju, no sadašnji gradonačelnik ističe kako se radi o drugoj lokaciji. Ono zbog čega su građani prosvjedovali, a ja sam bio na tim prosvjedima, jest bila konkretna lokacija te crkve u parku. Međutim, i tada sam govorio da nismo protiv izgradnje crkve bilo gdje u kvartu, niti u gradu u Zagrebu, naravno, nego konkretno na toj lokaciji i evo sada se to upravo potvrđuje. Znači, bit će izgradnje crkve, ali na drugoj lokaciji. Jedini suzdržan pri glasovanju oko stadiona bio je Renato Petak, koji je komentirao slučaj crkve na Savici. Na kraju, kada vidimo taj obim cijelog paketa, čini se kao da će Tomašević biti zapamćen ili njegov mandat sa obećanjem za stadion, s druge strane obećanjem za veliki broj crkava, tako da evo Tomašević graditelj crkava nekako kao nešto što sigurno on nije očekivao da će uspjeti napraviti. I dok se zamjenik predsjednika Domovinskog pokreta Mario Radić jučer na konferenciji za medije detaljnije fokusirao na samu aferu Mreža, odnosno na osobne odnose na razini sada već bivšeg ministra Davora Filipovića, njegovog savjetnika Jurice Lovrinčevića, te podjelu novca oko zakupa oglasnog prostora na jednoj lokalnoj televiziji, šef te stranke Ivan Penava na današnjoj se konferenciji fokusirao na činjenicu da svi odlaze, samo on ostaje. Misleći pritom na Andreja Plenkovića, za kojeg kaže da je nevjerojatno da nikada nije znao baš ni za jednoga od 30 ministara koji su otišli u njegovim vladama. Ivana Penavu afera Mreža i ne čudi, jer smatra da je to svojevrsni modus operandi koji traje godinama, a sve kako bi se ljepšavala medijska slika vladajućih. No ipak smatra da je ova afera s velikim medijskim odjekom i velikim posljedicama, odlaskom ministra Davora Filipovića i njegova savjetnika Jurice Lovrinčevića, pokazala koliko je to zapravo, kako kaže, svakodnevna pojava. Izjava Andreja Plenkovića o konsternaciji njega osobno i HDZ-a sa ovim slučajem apsolutno je priča za naivce, priča koja ne može stajati, jer da se to dogodilo prvi put, mi bi bili konsternirani. Da se to dogodilo drugi i treći put, još uvijek bi se čudili tome. Ali ovo je 30. put da se ovako nešto događa i s ovim slučajem, nažalost, Andrej Plenković nas je sasvim jasno, razvidno
doveo nešto što daleko nadilazi slučaj Fimi medije, a to je da više sa ovakvim slučajima nisu konsternirani ni hrvatski građani, ni hrvatska javnost. Penavi nije jasno kako Andrej Plenković s takvom lakoćom prelazi preko činjenice da čak 30 ministra koje je on odabrao su otišli iz ovog ili onog razloga i da to eto njemu nije problem. Tako da, apsolutno me ovo vraća u jednu situaciju prije dvije godine, studeni 2021. kada sam na aferi Software i bivšom ministricom Žalac konstatirao, bilo je riječ o 20. smijenjenom ministru, da ova priča jako podsjeća na Alibabu i 40 razbojnika. Dvije godine nakon pada 30. jubilarni ministar. Na tome će mu naravno ironično i sarkastično Domovinski pokret i čestitati. Šef Domovinskog pokreta se kaže šokirao kad je prekjučer slušao Plenkovića da je nabraja uspjehe vlade i to vjerovali ili ne, rečenicu dvije nakon što je o istom govoru smijenio Davora Filipovića. Znači da smo smijenili Andreja Plenkovića početkom ove godine, samo znači manje od godinu dana, ne postoji i ne događa se afera geodezije gdje Andrej Plenković grozničavo štrepi od europskog javnog tužitelja jer je u Hrvatskoj u velikom dijelu sve korumpirano, boji se neovisne istrage. Ne događa se bunt seljaka, afrička svinjska kuga u ovim razmjerima jer je taj problem elegantno riješen. Ne događa se to da imamo rekordnu inflaciju zbog izvana diktiranog i nametnutog tempa uvođenja eura i zamjenu umjesto kune u najgore mogućem trenutku. Penava je podsjetio i na podatak da Hrvatska putem javne nabave, kako kaže, gubi 60 milijardi kuna, koliko je to peljeških mostova, koliko je to Rafala, koliko je to uspješnih tvrtki, koliko je to ljudi koji ne odlaze iz ove zemlje i koji se u nju vraćaju, zapitao se šef Domovinskog pokreta. Novinar Marin Vlahović tajnim je snimanjem bivšeg posebnog savjetnika bivšeg ministra gospodarstva i objavom vrlo inkriminirajućeg dilanja javnog novca utopio obojicu. No utopio je, ili barem to pokušao, i mrežu TV na kojoj je radio kao vanjski suradnik. Pa se oglasila i ta lokalna televizija pokušavši utopiti i njega. I još neke druge dionike javnog prostora, doduše bez dokaza. Pred brojne novinare stao je Saša Engler, prvi ili možda drugi čovjek mreže TV i brzo krenuo s pranjem od odgovornosti, odnosno utapanjem onoga ili onih koje su pokušali utopiti njih. Znači ne postoji ni jedna uplata prema Marku Ljubiću, jer smo mi imali dogovor kada mi krenemo u neku realizaciju, kada nađemo sponzore, pa ćemo mi to zatvoriti i na taj način će se on financirati. Ne. No međutim, mi nismo uspjeli to. I na ime toga i mi smo prošle godine i prekinuli tu suradnju u 7. mjesecu ili 6. u stvari krajem sezone. Marko Ljubić je samostalno angažirao Marina da mu pomaže u vođenju tih emisija. A onda je čini se spomenuti Vlahović koji ga je dakle angažirao Ljubić, preuzeo kormilo i krenuli su problemi. Ja moram iskreno reći, ja sam se onako, znajući, mi smo u teškoj situaciji, znam da on isto nije imao i vidim čovjek se trudi, moram reći da sam se sažalio i onda u želji da pomognem, ali nisam mogao pomoći, jer se ni sami nismo mogli pomoći, ja sam rekao, ajde Marine, vidim da radiš neku emisiju, Istražitelji koji je objavio jednu ili dvije tek na YouTube, rekao daj dođi tu, mi ćemo ti to raditi, jel? Mi ćemo ti to pustiti, pa onda evo, gle, mi ćemo te platiti za to. Evo, mi ćemo te platiti za tu emisiju i onda ću na taj način ću ja taj neki dug koji sam ja preuzeo, jel, na sebe, iz moralnih razloga, ćemo zatvoriti, ne. I onda je krenulo. Nije mi padalo, nisam mogao vjerovati da se on nakon nekog jednog ili dva puta pojavio i kaže, gle, ja sam bio sa Lovrinčevićem. I on je rekao da ako ti hoćeš, da on može riješiti te tvrtke. Ja kažem, ne razumijem Marine, ja sam ti rekao da mi s tim ljudima radimo godinama. Međutim, odjedanput je gospodin Lovrinčević, kad je saznao s kojima mi to tvrtkama radimo,
A znao je našu situaciju jer je iz prijašnjih razgovora s gospodinom Ljubićem znao da je, gospodin Ljubić mu je rekao, gle, da, tamo dečki, da, radim i televiziju, ovo, emisiju, ali teško, evo, krpaju kraj s krajem, pa ja, evo, bla, bla, bla. Uglavnom, znao je za našu situaciju. On je odlučio staviti šapu na to. A onda? Pojavlja se Manin sa snimkama. Znači, ja ove snimke koje ste vidjeli, ja te snimke znamo, mi na televiziji za te snimke znamo još prije, još 4 tjedna. Nije to juče nastalo. I dođe Marin, kaže, gle, ja sam njega snimio. Zašto ih niste objavili? Mislim, to javni... Kasnije ćemo objasniti. Dajte, sad čekajte da vam sve objasnim. Priča je još kompleksnija, pa pričekajte samo malo. Imate izabrali osobno savjetnika ministra koji on dijeli novac poreznih obveznika. Ucijenio, dakle, to je novac. Pa dobro, jel vi radite istraživačko novinarstvo? Ja ne razumijem. Ne, ali vi imate očito saznanja, znate da je kazneno djelo i ne prijaviti ako znate za kršenje. Ali mi smo kao mediji i Marin je to istraživao, ne razumijem uopće na šta... Vi se sad upravo odričete. Ne, nismo se odrekli nijednom, ja sam rekao da Marin to riješi, ja sam rekao, kako smo se mi odrekli, ako sam ja rekao da Marin to u svojoj emisiji objavi. Koliko puta ste ponovili je da nas kao televiziju ne petlja u to. Jeste li kad komunicirali s gospodinom Lovrinčevićem? Ne, nikad, ni osobno, ni ništa. On kaže da ste mu bili dužni 15.000 eura. Super, ok. Imate li vi ikakvih dugovanja prema Marinu Vlahu? Ne. Osim toga što me Marko zamolio, eto, to je bilo to. Jeste se čuli? 4 emisije odradio, nismo mu to platili, bio je dogovor, kad odradiš nekoliko emisija, pošalješ mi fakturu, pošto je on radio zakup isto kao i Ljubić prije, pošalješ mi fakturu, dogovorili smo se oko nekih 2000 eura, on je rekao to bi me zadovoljio, ja sam rekao dobro, ok, daću ti više, ja sam evo tamo preuzeo neki dug, ja sam ga pokušao dobiti, ne, čovjek se ne javlja, nestaje, sa radara. Čist račun, duga ljubav, kaže mudra stara. A što je novoga u Velikoj Gorici, Dugom Selu i Karlovcu, doznajte u nastavku vijesti. Svečanom sjednicom Gradskog vijeća obilježen je dan grada Velike Gorice i blagdan Svete Lucije. Tom su prigodom posebno istaknuti projekti poput regionalnog centra kompetentnosti i obnova prometne infrastrukture. Gradonačelnik Krešimir Ačkar predstavio je postignuća poput statusa doma hrvatskog nogometa, izgradnje centra za starije i nemoćne, povećanja kapaciteta dječjih vrtića te asfaltiranja preko 50 km prometnica. Sjednica je obilježena dodjelom priznanja, pri čemu je Drago Kolarec nagrađen za životno djelo, dok su za svoje iznimne doprinose priznanja dodijeljena i drugim zaslužnim pojedincima. Dugo Selo se izdvaja kao rijedak grad u Hrvatskoj s vlastitim pump track poligonom, namijenjenim biciklistima, ljubiteljima rolanja, skateboardinga i romobila. Prostire se na gotovo 1600 kvadratnih metara u srednju školu Dugo Selo i sportsku dvoranu, te ima 879 kvadratnih metara asfaltne površine u kojoj je utrošeno oko 200 tona asfalta. Poligon privlači bicikliste iz susjednih gradova i država, pa grad Dugo Selo planira dodati sadržaje za ugodniji boravak posjetitelja do iduće godine. Ovime je proširena sportska zona Dugog Sela, s obzirom da se u neposrednoj blizini nalaze i skate park te nogometno igralište. Gradonačelnik grada Karlovca Damir Mandić najavio je proračun za iduću godinu u iznosu od 95,2 milijuna eura, što je povećanje od 16,3% u odnosu na ovu godinu. Rashodi za nabavu imovine čine 42% proračuna, a planirano je ulaganje u školstvo, komunalnu infrastrukturu te zaštitu kulturne baštine. Grad će nastaviti i sa socijalnim programom, uključujući subfinanciranje studentskih karata za vlak i naknada za novorođenčad. Završetak aglomeracije Karlovac-Duga Resa podići će standard stanovanja, dok će projekti poput obnove trgova, prometnica i biciklističke infrastrukture biti provedeni iduće godine. Gradonačelnik Mandić naglašava rezoluciju o proglašenju grada Karlovca sigurnim mjestom za žene, koja će, ako bude usvojena, utjecati na aktivnosti gradskih tvrtki i ustanova kako bi se pomoglo žrtvama nasilja. Hrvatska udruga za školovanje pasa vodiča i mobilitet već 34 godine osigurava besplatno školovanje i dodjelu pasa pomagača djeci s teškoćama u razvoju, slijepim osobama i drugim osobama s različitim vrstama invaliditeta.
no došli su u situaciju da trebaju našu pomoć kako se udruga ne bi ugasila. Zato su odlučili pokrenuti kampanju Daj 5, nadajući se da će javnost prepoznati vrijednost njihovih programa i omogućiti im da nastave s plemenitim i humanim radom. Predsjednica udruge Mira Katalenić suočava se sa izazovima dok pokušava osigurati sredstva za školovanje pasa. Financiranje iz donacija, sponzorstva i projekata, iako vrijedno, kaže, nije dovoljno da pokrije troškove obuke pasa. Apelira na podršku donatora i zajednice. Udruga Pse pomagače, uključujući naravno i terapijske pse koje školujemo za različite stručnjake koji ih uključuju u svoj rad, isključivo školuje kroz sponzorstva i donacije i zaista postaje velik problem održivosti programa rada i osiguranja svih onih troškova prehrane, zdravstvene zaštite, treninga pasa, benzina za vozilo. Zaista ti troškovi postaju veliko opterećenje i dolazi u pitanje da uopće možemo održati program i zato smo pokrenuli kampanju. Nabava štenadi, hrana, veterinarski tretmani, gorivo, oprema poput ogrlica i povodca, smještaj pasa generiraju značajne troškove. Proces socijalizacije i treninge pasa, koji uključuje razdoblje do 20 mjeseci, predstavlja dodatan izazov. Tek nakon završetka ovog razdoblja, psi postaju spremni za integraciju obitelj ili rad s korisnicima i stručnjacima u instituciji. Jako puno znači Petru, pogotovo zbog socijalno-emotivnog razvoja, a i u motoričkom razvoju je dobar oslonac. Petar je sa njom puno sigurniji, što je doprinijelo njegovom glasnijem govoru, izražavanju, puno je zadovoljniji. Pošto je emocionalno toplo dijete, kod nekakvih kriza ili plaća, kad se rastuži, Pepa tu jako brzo utješi, dovoljno je samo njezina šapa. Petar je uz Pepu preuzeo, ajmo reći pod navodnicima, jedan dio poslova, kao ne znam, pranje igračaka Pepinih jednom tjedno, hranjenje Pepe. Tu se on osjeća izrazito korisno, zadovoljno. Kao jedina nevladina i neprofitna organizacija za pse u Hrvatskoj, udruga je razvila rehabilitacijske programe koji uključuju pse pomagače za mobilnost slijepih, osoba sa invaliditetom i djecu s teškoćama u razvoju. Osim školovanja i dodjele pasa pomagača, organizacija je prepoznala potrebu za senzibilizacijom građana o pravima, mogućnostima, potrebama slijepih osoba te ulozi pasa u njihovim životima. Iz tog razloga odlučili su pokrenuti kampanju Daj 5, nadajući se da će javnost prepoznati vrijednost njihovih programa i omogućiti im nastavak njihovog plemenitog i humanog rada. Hrvatski prvak Dinamo od 21 sat na Maksimiru u susretu posljednjeg šestog kola skupine C konferencijske lige dočekuje Kosovski Balkani. Modrima će, nakon što su im na ruku išli rezultati u petom kolu, za osiguranje europskog proljeća biti dovoljan i bod, odnosno remis Balkanijem, koji također ima izglede za prolazak skupine, no za to im treba pobjeda u Zagrebu. Hrvatski prvak večera slovi europsko proljeće. Za njega mu je dovoljan i remi, ali trener Jakirović na to ni ne pomišlja. Ma krećemo punim gasom, da nemamo mi šta kalkulirati, nešto, ajmo reći, povlači se, čekati, to nema nikakvog smisla. Trebamo igrati, igramo doma, igramo pred našom publikom, želimo dobro odigrati utakmicu, što prije postići pogoda kako bi odveli utakmicu na naš mlin i naravno da kontroliramo stvari. Zato sam i rekao da moramo biti taktički odgovorni, disciplinirani, da ne dozvoljavamo puno prostora jer to ova ekipa može kazniti i to su pokazali. A upravo se to i dogodilo na gostovanju kod kosovskog kluba u drugom kolu. Martin Baturina ovako gleda na taj susret u Prištini. Pa ja ne bih rekao da smo mi njih podcijenili. Tamo je, mislim, nije bilo lako, teren je bio loš, mislim, to nije opravdanje njima, ali jednostavno ja bih rekao da je bio loš dan i ništa, izgubili smo, ostao je neki gorak okus i to nam je samo dodatna motivacija za sutra. Motivacije za večeras čini se neće nedostajati, jer trener Jakirović na raspolaganju ima sve igrače osim... Drmić je bio u Njemačkoj, on se ima rehabilitaciju, tako smo se dogovorili, tako da ima što više vremena, svi ostali su za divno čudo na dispoziciji. Za ekipu poput Balkanija, smatra trener Jakirović, to je itekako dobrodošlo.
protivnika su, ističe, dobro proanalizirali. Analizirali smo sve i onu našu utakmicu, najviše smo se na to bazirali. Jedna ekipa koja igra već 2 godine zajedno, koja ima dosta automatizama u igri, jako dobro napadaju prostor, tako ako pogotovo ako nije kvalitetan pritisak na loptu, naprijed na izvoru, tako da moramo biti tu ozbiljni, oprezni i moramo to maksimalno smanjiti kako ne bi došli problemi. A pobjedom bi se Dinamo itekako izvukao iz ne baš idealnog razdoblja. Nakon tragičnog ispadanja iz Lige prvaka pa šokantnog poraza od Balkanija te neuvjerljivih izdanja u domaćem prvenstvu, večerašnja bi pobjeda ili remi i plasman u 16. finala konferencijske lige ipak isprali gorak okus jesenskog dijela sezone. Ako idete na utakmicu, sigurno vas zanima i vremenska prognoza. Bit će vedro, povremeno s umjerenom naoblakom, vjetar većinom slab, temperatura zraka oko 7 celzijevih stupnjeva, naravno nešto niža tijekom ostatka večeri i noći. Pogledajmo još i kako će nam vrijeme biti sutra. U Zagrebu djelomice sunčano, povremeno s umjerenom naoblakom, razmjeno vjetrovito uz umjeren do jak sjeveroistočni vjetar. Najniža jutarnja temperatura od 1 do 4, najviša dnevna oko 7 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu djelomice ili pretežno sunčano, dok će u unutrašnjosti biti umjerene i povećane naoblake. U Gorskom kotaru i Lici u višem gorju mjestimice moguće malo susnježice i snijega. Bit će vjetrovito, u unutrašnjosti uz umjeren do jak sjeverni sjeveroistočni vjetar, na Jadranu uz jaku i olujnu buru. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 4, duž obale od 6 do 10, najviša dnevna od 4 do 8, na Jadranu između 9 i 14 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike u našoj zemlji bit će razmjerno povoljne. Iako će osjet ugode zbog jakog vjetra u drugom dijelu dana ponegdje biti i u kategoriji iznimno hladno, sunčana razdoblja tijekom dana češća na Jadranu pozitivno će utjecati na raspoloženje, koncentraciju i radni elan. U dobrom raspoloženju stigli smo do kraja naših središnjih vijesti. Večernje možete pogledati u 21 sat, stoga ostanite dalje uz program Z1 televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak večeri. Doviđenja.